Zagrebačka županija dodijelit će 1.160.000 kuna za razvoj lovstva. Subvencije i donacije bit će dodijeljene za uzgoj i unos divljači u lovišta, uzgoj fazana i zeca, osiguranje lovišta i druge svrhe. Pravo na novčana sredstva mogu ostvariti lovozakupci i koncesionari koji imaju u zakupu zajednička ili državna lovišta na području županije. Natječaj je otvoren do 30. studenog, a više informacije možete saznati u Upravnom odjelu za poljoprivredu, ruralni razvitak i šumarstvo Zagrebačke županije. Državna uprava za zaštitu i spašavanje u suradnji s partnerima iz Slovenije, Njemačke i Švedske priprema terensku vježbu civilne zaštite na području županije. U vježbi će sudjelovati timovi iz 10 država, a scenarij se temelji na poplavama koje su prije 2 godine pogodile čitavu županiju. Vježbe će se provoditi na jezeru Zajarki 23. i 24. svibnja. Od 25. do 27. svibnja u Hruševcu Kupljenskom održavat će se međunarodna smotra folklora, susreti puhačkih orkestara, kulturno-umjetničkih društava i domaćih muzičkih sastava te kotlovinijada. Program počinje u petak u 17.30 nastupom dječjih folklornih skupina. U sklopu kazališta za Kikiće nedjeljom Gradsko kazalište Žar ptica održat će predstavu Mudro pile. Predstava počinje u 17.00 sati 27. svibnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta.